Danas cijeli dan u obilasku ste Ogulina, točnije škola, učeničkog doma, sastanak u gradskoj upravi. To je sve u sklopu onih vaših redovnih posjeta gradova i općinama. Kakvi su dojmovi danas? O čemu ste razgovarali? Što ste zaključili? Pa u ovim institucijama gdje su ravnatelji i ravnateljice u vlasništvu Karlovačke županije, dom škole, bolnica, dom zdravlja, uistinu se radi o kolektivima, ljudima koji su predani radu, a i teško je raditi kad imate odgovornost prema djeci s jedne strane, premda je to predivan posao, a i odgovornost prema onim ljudima koji su bolesni, bez obzira da li bili u domu zdravlja ili u bolnici. To su poslovi koji traže puno predanosti. Ja bih se zahvalio svim ljudima koji rade na dobrobit Ogulina, općina u okolo Ogulina, čitave Karlovačke županije. Pa na kraju krajeva i ne samo Karlovačke županije, jer ima ovdje ljudi koji dolaze iz dviju susjednih županija. Što reći, tu županija prati taj rad jer tjesnije ga mora pratiti zato što je vlasnik, osnivač i ima pregršt projekata koji će ići. Ponajviše pokušavamo nešto u domeni energetske učinkovitosti kako bismo štedjeli novac da možemo ulagati u druge projekte. To je što se tiče tog dijela. A vezano za razgovor sa kolegijem gradonačelnika u gradu Ogulinu, osim stanja u Ogulinu koje nam je kratko prezentirano, nama je interes da možemo kontinuitetu na godišnjoj bazi pratiti, a raditi na dnevnoj bazi, one projekte koji su od interesa grada Ogulina. To je prije svega retencija, vjerovatno. Da, evo, gradonačelniku smo ostavili papir, prezentirali smo točno što radimo na tom projektu. Eto, radimo normalno uz Hrvatske vode, pa to je nacionalni projekt, to nije pitanje grada Ogulina ili županije. U konačnici mi ne bismo trebali ništa raditi, ali tako je i bilo. Pa smo i došli do ove razine do koje jesmo, sad smo preuzeli stvar u svoje ruke i hajde, ide ta priča naprijed. Premda gledamo u nebo i molimo se dragom Bogu da nas spasi, jer za sad još uvijek nismo sposobni graditi, ali ogromni su problemi, međutim mi se hrvamo s njima i sad konačno se vide neki rezultati i to je ono što nas veseli. Normalno, tu su svi projekti koji su vezani za ozbiljne tvrtke ogulinskog područja uz radna mjesta gdje županija izdaje dozvole, pročnica ima zadatak da to odrađuje vrlo brzo, da pomogne sa dozvolama gradu Ogulinu za ogulinske projekte koji jesu normalno pripadajuće općine. Nešto smo razgovarali o potencijalima turističkima s Ogulinskom kulom i očekujemo tu nekakav direktni ulazak u projekte. Jako puno je posla, ali smo zacrtali neki cilj i možemo se mjeriti i to je ono što je značajno. Dakle, da nije ono samo priča kakva zna biti kod nas u politici ponekad politikanstva, nego da postoji neki realne stvari. Jer gledajte, ovdje kod obrane popla, tu nema puno priče. 330 je čestica, na sljedećem sastanku moramo znati gdje su. A svaka čestica ima ime i prezime. Je li točno da su u HŽ infrastrukturi zakočili, da tako kažemo, projekt retencije uvjetujući određene parcele? Pa ja mislim da je bolje da HŽ se sada očituje što želi, pa da kasnije nema problema. Jer znalo nam se događati da je projekt već u završnoj fazi pod navodnicima i sad kad treba zakopati prvu lopatu, onda se neko javi, onda je to problem. Tako da u ovom trenutku možda nije kočnica, ajmo reći da je to njihova briga. Da li je pretjerana ili nije, mora se vrlo brzo dokazati. Posjetili ste danas i prvu osnovnu školu. Znamo da je nedavno tamo bio neki problem u vezi kotlovnice. Ne znam da li ste o tome danas razgovarali sa ravnateljem i vodstvom škole. Naime, tamo je Potjehova družina. I oni su se pobunili kad su čuli da bi taj njihov prostor koji su oni oplemenili trebalo privesti drugoj svrsi. Da, vi lijepo kažete pobunjeni, ono, pobunjenici rade s djecom, da, to je predana grupa ljudi koji entuzijastično rade i to je dobro. Dakle, jednostavna je priča, projektant na čelu s ravnateljem pronalazi rješenje za kotlovnicu, kad pronađu rješenje ide projektna dokumentacija, nakon projektne dokumentacije tek moramo novac priskrbiti da bismo energetski učinkoviti odradili tu priču. Dakle, izrečena je jedna riječ koja se zove kompromis. Nelogično je da se radi nešto o energetskoj učinkovitosti što je za dobrobit djece, a s druge strane opet protiv djece na taj način. Ali uistinu ne očekujete valjda da će župan Karlovačke županije znati u kojoj školi je gdje kotlovnica, pa nije to naš posao. Jel? Tako da ovdje valja samo bolje komunicirati, ali struka i vodstvo škole su u kontaktu, oni razgovaraju i ne očekujem ikakav problem po pitanju tog projekta. Da li su ovime danas vaši posjeti završili ili nastavljate dalje? Nama je još ostalo 6 srednjih škola i ostao nam je zadnji sastanak u gradu Karlovcu. Nakon toga treba donijeti rebalans proračuna i proračun,
a poslije toga mukotrpan posao sve ovo izanalizirati da bismo ljudima prezentirali kojim putem idemo. Jer znate, svi imaju probleme. E sad, kako ljudima reći, gledajte, mi smatramo da je pravično po prilici da idemo ovim putem? A to je pitanje kompromisa. A od 5 gradonačelnika i 17 načelnika općina, kad bih ja sve zadovoljio, ne bi bio župan Karlovačke županije, vjerujte mi. Dobro, i za kraj, kad se priprema sjednica županijske skupštine? Znate, ima jedna pjesma od Zabranjenog pušenja, kaže, danas je dan Republike, stari je popio malo. Mislim da pjeva Lepa Brena i sjeća se starih vremena. Zašto to znam? Zato što je moj prijatelj Sejo napisao taj stih, ja sam s njim inače jako dobar. Dakle, jasan vam je odgovor, 29.11. je prva skupština, a druga skupština je 30.11. sutradan. Pa jako je puno točaka, pa smo dvije skupštine odabrali, zato što sad moramo sve ovo pozavršavati vezano za jedan i drugi rebalans i materijale, a nismo htjeli da druga ide u 12. mjesec, jer nam onda bi zbrkala ovaj dio posla što smo sve obišli, jer to želim da u miru radimo. Jer gledajte, jako je naporno ljudima. Nama kolegi traje pola dana jer usustavljujemo projekte, a 2 dana smo na terenu od jutra do mraka. Dakle, pola radnog tjedna vam pročelnici nisu na matičnom svom radnom mjestu i onda nam učinkovitost pada, a opet ne možemo bez ovoga, jel? Tako da, to je razlog zašto smo htjeli, tako da bi zadnja skupština u ovoj godini bila 30.11. i poslije toga mi normalno radimo skroz tamo do božićnog vremena u punom ritmu, jer je jako puno posla pred nama. Ali dobre smo volje, veselimo se tome i nema ljepše stvari nego biti ovdje u srcu Hrvatske, u našoj županiji, služiti ljudima. Ništa, sretan vam dan Republika. Rešimo samo kratko iskoristiti gradonačelnika grada Ogulina. Gradonačelniče, kako ste vi zadovoljni današnjim sastankom? Pa jednom riječju, super. Konkretni razgovori, operativno, konkretni zadaci, konkretni projekti, konkretni zaključci, izuzetno zadovoljni. Dobro, vi nećete zasjedati za Dan Republike, nego kasnije? Mi ćemo malo kasnije, ali baš smo i danas razgovarali o ovom modelu 2 sjednice u 2 dana. Ima isto puno točaka, sjednica će biti sredinom 12. mjeseca jedna, a druga, da li ćemo uspjeti prebaciti u 1. mjesec ili još u 12. to ćemo još razmisliti. Ste upoznali župana sa proračunskom rupom od oko 3 milijuna? Jesmo, naravno, upoznali smo sa deficitom i sa problemom likvidnošću, ali evo, mislim da ćemo to do kraja godine uspjeti riješiti. Hvala vam lijepa. Hvala vam.